dobro večer, poštovane dame i gospodo. Večerašnji program ćemo započeti sa Elmom i Neilom. Za mene sve je tako.
neka biju samo moje u tvoj borbi, jača bolje vjere što se Islam zove, vjere što se Islam zove, vjere što se Islam zove. A ja sam Fuada Velić, koja će vas voditi uz večerašnji program. Večeras smo se skupili povodom organizacije Bosnian American Youth Association of Northeast Florida u cilju okupljanja kulturnog i profesionalnog zbližavanja naših mladih. Domaćin programa je Bosnian American Youth Association of Northeast Florida, koja je jako mlada organizacija, ali sa velikim iskustvom. Bosnian American Youth Association je već do sada organizovala prošle, ali i ove godine veoma uspješno obilježavanje kao što su 11. juli, dan genocida, Dan državnosti Bosne i Hercegovine, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine i sada prvi susret Bošnjaka, bošnjačke omladine Sjeverne Amerike. A sada mi je veliko zadovoljstvo i čast da vam predstavim čovjeka o kojem se ima mnogo reći. Ja ću reći ukratko. On je Suad Tica. On je predsjednik Bosnian Association of Northeast Florida. Suad Tica je diplomirani ekonomista. Napustio je, nažalost, Bosnu i Hercegovinu, kao i svi mi, 2000. Dolaskom u Ameriku je izabran za predsjednika Islamske zajednice 2007. do 2009. te od 2009. do 2011. Tokom njegovog predsjedništva mnogo uspjeha je postignuto u džematu Jacksonvilla, od gradnje objekta pa do asimilacije mladih i Bošnjaka u Jacksonvillu. Tokom njegovog predsjedništva u Jacksonvillu je održan skup Bošnjaka. Po prvi put i po ocjeni medija je jedan od najboljih organizovanih skupova do sada. Suad je sekretar Kongresa Bošnjaka od 2000 i uključen je u komisiju na jedinstvu 2 kongresa, a i predsjednik je Skupštine džemata u Jacksonvillu. Ja bih pozvala predsjednika i gospodina Suada Ticu da se obrati. Assalamu alaikum. Meni je čast i zadovoljstvo ovako da vas vidim ovdje sve iz svih krajeva Amerike ovdje prispjeli na prve omladinske bošnjačke susrete Sjeverne Amerike. To nije bila moja želja, to je bila želja naše omladine ovdje, koja je jednostavno u svakodnevnom razgovoru sa nama obraćala mi se i pitala kako možemo da se povežemo sa našom omladinom u Sjevernoj Americi, u Bosni i Hercegovini, kako možemo da komuniciramo, da budemo jednostavno objedinjeni. Mi smo samo prije 4 mjeseca ovdje, kada je gospodin Šukrija, dobro poznat nama svima iz Sabaha, navratio ovdje da napravi jednu reportažu naše organizacije. Tako smo došli na ideju da organizujemo susrete, omladinske susrete, prve susrete ovdje i mi smo to prihvatili sa velikom zadovoljstvom. Kao što vidite, to se ispunilo, tako da ovaj današnji dan, vjerovatno za sve nas ovdje prisutne,
ne samo za nas ovdje, za čitavu Ameriku i za našu Bosnu i Hercegovinu, od velikog historijskog značaja, jer ovo su prvi omladinski susreti naše omladine ovdje u Sjevernoj Ameriki. Tek ćemo vidjeti možda za 10 i 20 godina koliko je bilo bitno ovo što se danas organizovalo ovdje, kada vidimo da naša omladina neće biti izgubljena omladina, da neće otići putem koji ne bi trebalo da ode. Znači, sve ovo što mi radimo samo s jednom namjerom, da sačuvamo našu omladinu, da ne ode, da, znači, sačuvamo je od 3 najveća zla savremenih društava, a to su dosada, bijeda i porok. Svi mi dobro znamo do čega može da dovede ova 3 najveća zla koja se mogu da pojave. Znači, mi ćemo sačuvati našu omladinu sigurno kroz edukativni, kroz kulturni, kroz sportski i kroz humanitarni rad, što je ujedno i cilj naše organizacije, da to ponudimo svima nama i da na tome radimo. Šta je BNF? BNF nisam ja, nije jedna grupa ljudi, BNF smo mi svi ovdje skupa. Znači, mi očekujemo svi vas ovdje skupa da se uključite. To su pojedinci, to su predstavnici sportskih društava, to su predstavnici naše ovdje zajednice koji postoje, predstavnici studenata, predstavnici koleđ studenata i predstavnici studenata iz srednjih škola. Upravo zbog toga mi smo objedinili, znači, čitav